Dragi šestaši, dobar vam dan. Ja sam Mary Farac Jemrić, učiteljica hrvatskog jezika i danas ću biti vaša profesorica. Dobrodošli na sat hrvatskog jezika. Danas ćemo pokušati osvijestiti potrebu čitanja s razumijevanjem tekstova kao što su tablice, grafikoni, karte i drugi prikazi podataka s kojima se susrećete u svakodnevnom životu. Naš je današnji naslov slikovni prikaz podataka, pa zapišite naslov u bilježnicu. A kako nam je tema ljubav kuca na vrata, čitat ćete otočke priče i njegovati ljubav prema svojemu kraju općenito. Što vas danas očekuje? Danas ćete čitati tekstove i izdvajati iz njih važne podatke, razlikovati svrhu čitanja, osobna ili javna, uočiti slikovne prikaze podataka kao što su letak, poster, karta, tablica, grafikon, piktogrami, čitati s razumijevanjem podatke iz slikovnih prikaza, usporediti slikovne prikaze koji prikazuju iste ili slične podatke, uočiti povezanost elemenata grafičke strukture sa sadržajem, te uočiti i otkriti svrhu i namjenu slikovnih prikaza podataka. Za praćenje video lekcije pripremite bilježnicu za hrvatski jezik, olovku i gumicu, računalo s pristupom internetu. Ovu video lekciju možete zaustaviti u bilo kojem trenutku, odnosno kad god je potrebno da biste riješili zadatak, ponovno pročitali tekst ili zapisali sadržaje. Pozorno promotrite letak o otoku Krku. Uočite i napišite što će se održati na otoku Krku, gdje i kada. Navedite i ukratko predstavite proizvode koji su biseri Krka koje uočavate na ilustracijama na ovome letku. Nemojte pisati u obliku natuknica, nego oblikujte kratak sadržajno i smisleno povezan tekst. Proučite kartu otoka Krka i na temelju zaokruženih simbola napišite na koje se načine može doći do otoka Krka. Provjerimo. Simbol most predstavlja kopnenu povezanost otoka s kopnom. Zrakoplov razumijevamo da se na Krk može letjeti zrakoplovom, odnosno možemo doći do Krka zrakom. I na kraju simbol brodića upućuje nas da do otoka možemo doploviti. Možemo zaključiti da svaki simbol ima svoje značenje i važno je naučiti otkrivati njihova značenja da bismo se lakše snalazili i mogli pročitati podatke koji se kriju u jednom ovakvom slikovnom primjeru. Proučite sljedeći slikovni prikaz podataka, tablicu. U tablici su izneseni podaci o županijskoj brodskoj liniji od Crikvenice do otoka Krka. Odgovorite na pitanja u bilježnicu. Povežite, zaključite i iščitajte podatke iz tablice. Naravno, zaustavite video lekciju. Usporedite svoje odgovore. Zaustavite video lekciju, pročitajte i usporedite svoje odgovore. Ima li potrebe, dopunite ih. Vjerujem, dragi učenici, da ste se dosadi na nastavi i u svakodnevnom životu susreli s tabličnim prikazom podataka. Zaključit ćemo da podaci u tablici moraju biti smisleno prikazani, na jasan i kratak način prenijeti poruke, a čitatelj ih mora čitati s razumijevanjem kako bi otkrio značenja onoga što piše, a to zahtjeva ponajprije zaključivanje i povezivanje podataka u tablici. Slijedi nam duhovita i šaljiva pjesma Zvonimira Baloga Krk. No prije čitanja pjesme,
Precrtajte tablicu u bilježnicu. Dio ćete popuniti prije čitanja, a dio nakon čitanja pjesme. Zapišite što znate o otoku Krku. Sjetite se svega što ste učili, a povezano je s otokom ili imate vlastito iskustvo. Pročitajte pjesmu Krk Zvonimira Baloga. Potom odgovorite u bilježnicu na pitanja s desne strane. Sporedite svoje odgovore. Što ste saznali o otoku Krku na temelju pjesme? Vjerujem da ste većinu toga i znali, pa možda zapisali u lijevi stupac tablice prije čitanja. Saznali smo da je Krk najveći otok, jedan od starijih otoka. Na njemu je pronađena Baščanska ploča, prvi pisani spomenik Hrvata. Na otok se može doći kopnom, vodom i zrakom. Nastanjen je Hrvatima od 7. stoljeća i ima aerodrom ili zračnu luku u Omišlju. Riječi koje pripadaju razgovornom jeziku jesu kužiš, dakle glagol kužiti znači razumjeti, fora je dosjetka i zatelebati se, zaljubiti se. Pjesmu bismo mogli povezati s nastavnim predmetima povijesti i geografija na temelju napisanih podataka. Vjerujem da ste to već znali. Nosim otoka Krka, naša obala skriva i druge lijepe otoke. Prepoznajte otoke na temelju motiva koje prikazuju fotografije. Vransko jezero nalazi se na otoku Cresu. Poznatom plažom Zlatni rat diči se otok Brač. Na otoku Korčuli možete uživati u prikazu viteške igre Moreške, a otok Hvar zasađen je prekrasnim i mirisnim poljima lavande. Čitat ćete sada tekstove o ovim otocima. Nakon čitanja svakog teksta, popunit ćete tablicu na temelju podataka u tekstu. Precrtajte ovu tablicu u bilježnicu. Zapisat ćete površinu otoka, njegovu duljinu, broj stanovnika, te izdvojiti posebnosti otoka. Posebnosti otoka pišite u obliku natuknica. Čitajte s razumijevanjem tekst o otoku Cresu. Provjerimo. Površina otoka, njegova duljina, broj stanovnika i posebnosti otoka napisane u obliku natuknica. Slijedi tekst o otoku Krku i isti zadatak. Provjerimo. Površina otoka, duljina otoka, broj stanovnika i posebnosti otoka Krka. Nakon otoka Krka slijedi tekst o otoku Braču i isti zadatak. Precrtajte dakle tablicu u bilježnicu i popunite je potrebnim podacima. Provjerimo. Površina otoka, duljina otoka, broj stanovnika i posebnosti otoka Brača. Južnije od Brača smjestio se otok Hvar. Pročitajte zanimljivosti i o tome otoku, pa popunite tablicu. Provjerimo. Površina otoka, njegova duljina, broj stanovnika također prema podacima iz 2011. i posebnosti otoka Hvara. Već smo saznali
da je Korčula poznata po viteškoj igri Moreški. No koje su još posebnosti ovoga otoka, pročitajte u tekstu. Nakon čitanja popunite tablicu kao i uz prethodne otoke. Provjerimo površina otoka, duljina otoka, broj stanovnika i posebnosti otoka Korčule. Ne samo da je važno naučiti čitati s razumijevanjem podatke na temelju slikovnih prikaza, nego je i važno znati i moći samostalno oblikovati slikovne prikaze. Na sljedećim slajdovima uočit ćete kako podatke iz tekstova o hrvatskim otocima možemo slikovno prikazati služeći se tablicom, dijagramom, grafičkim organizatorom, grafikonom i sl. Proučite najprije tablicu. Povežite i zaključite na temelju podataka iz tablice, pa odgovorite na ova četiri pitanja u bilježnicu. Navedite koji je otok najdulji, a koji najkraći. Hvar je najdulji, a Krk najkraći. Navedite koji je otok drugi po redu prema broju stanovnika. Drugi po redu je otok Korčula. Napišite što zaključujete o naseljenosti otoka Cresa s obzirom na podatke o površini i broju stanovnika. Proučite u tablici, zaključite i povežite. Cres je prema površini najveći otok, a na njemu živi najmanje stanovnika. Možemo zaključiti da je dosta nenaseljen. Napišite što zaključujete o naseljenosti otoka Korčule s obzirom na njegovu površinu. Korčula je prema površini najmanji otok, a drugi je po redu po broju stanovnika. Zaključujemo da je dosta naseljen otok, iako je površinom manji. Uočite sljedeći slikovni prikaz podataka. Dakle, isti podaci, naziv otoka, površina, duljina i broj stanovnika prikazani su s pomoću grafičkog organizatora. Svrha je ovakvih prikaza vizualizacija sadržaja koji nam mogu služiti za učenje, usustavljivanje i ponavljanje. Posebice će ovakav način bilježenja važnih sadržaja biti koristan onim učenicima koji preferiraju vizualni stil učenja, imaju potrebu da vide nešto kako bi to lakše zapamtili i razumjeli. Promotrite sljedeći prikaz podataka. Podatke o površini, broju stanovnika i duljini otoka slikovno smo prikazali u obliku različitih grafikona koje ste, vjerujem, već upoznali na satima matematike. Također je važno znati čitati s razumijevanjem podatke prikazane na grafikonima. Proučite primjere slikovnih prikaza u svakodnevnome životu. Uočit ćete ponajprije s lijeve strane piktograme, a s desne poster. Piktogram je slika predmeta kao simbol određenog pojma ili riječi. Može označavati cijelu rečenicu ili radnju. Sigurno ste, dragi učenici, već vidjeli piktograme, no niste znali da se to tako zove. Prije čitanja piktograma i razumijevanja značenja prikazanog znaka, odigrajte igru na platformi WordWorld, potom svojim riječima objasnite što su piktogrami, što ste shvatili. Proučite ovaj znak. Napišite u 2-3 rečenice značenje ovoga znaka.
Kad u Republiku Hrvatsku dođu turisti iz raznih zemalja, ne moraju znati hrvatski jezik da bi razumjeli značenje ovoga znaka. A vjerujem, dragi učenici, da ste i vi razumjeli značenje ovoga znaka. Ono bi, na primjer, moglo biti: odmorište Vukova Gorica udaljeno je 500 metara. Na odmorištu se može jesti i odmoriti se. Na odmorištu je benzinska postaja. Sigurno ste, putujući prema moru, uočili ovakve znakove. Čitajte piktograme. Proučite poster, zaključite i povežite na temelju ilustracija, pa odgovorite u 2-3 rečenice kako se treba ponašati dok je jako sunce. Provjerite. Vjerujem, dragi učenici, da ste slično napisali i razumjeli na temelju postera kako se treba ponašati dok je jako sunce. Na kraju zaključimo i zapišite najvažnije. Podatke možemo slikovno prikazati u obliku tablica, grafikona, karata, grafičkih organizatora, postera i drugo. Svi slikovno prikazani podaci moraju jasno prenositi poruke, imati svoju svrhu i namjenu. Slikovno bilježenje podataka pomaže nam i pri učenju, pamćenju podataka, usustavljivanju, ponavljanju. U svakodnevnom životu služimo se slikovnim prikazima, piktogramima, znakovima, posterima i sl. Napišite svojim riječima koja je svrha ili ti smisao slikovnih prikaza. Potom navedite i opišite kako učite, kojim se načinima bilježenja i prikazivanja podataka služite. Vrednujte svoj današnji rad. Pročitajte pažljivo ponuđene tvrdnje i procijenite razinu ostvarenosti. Svakako riješite zadatak nakon vrednovanja. Izaberite i zadatak za samostalan rad. Izradite poster prema smjernicama. Proučite i ponuđene primjere dvaju postera. Već smo istaknuli da je Hrvatska obala bogata otocima. Na fotografijama su prikazane pojedinosti Dugog otoka, Lastova, Krapnja, Raba, Paga i Visa. Istražite i zapišite važne, zanimljive podatke o ovim otocima. A da bismo povezali zadatak s današnjom lekcijom, jedan dio podataka slikovno prikažite po izboru u obliku tablice, grafičkog organizatora, grafikona i drugo. U trećem zadatku povezat ćemo sadržaje iz hrvatskog jezika sa sadržajem iz drugih predmeta. Dragi učenici, došli smo do kraja današnjeg sata. Sve vas srdačno pozdravljam. Pozvat ću vas, dragi učenici, da posjetite jedan naš otok, da doživite njegove posebnosti i uživate u pričama sa Škoja. Doviđenja!